krenuli smo na vas da vi pobjedimo, mi ćemo dati podršku. A između ostalog... Naša, jer su naša Slavonija i Baranja najljepše mjesto za život. Naša, jer su se za našu Slavoniju i Baranju i našu Hrvatsku borili naši očevi. I zato zauvijek ću se boriti, raditi i graditi za našu Slavoniju i Baranju, za našu Hrvatsku. Mi smo danas ovdje pred vama da vam jamčimo i budemo garancija da ćemo nastaviti, graditi, razvijati i ulagati za bolju budućnost svih nas. Hvala vam još jednom.